svakodnevnim uvredljivim, drskim i ciničnim izjavama te ratno-huškačkom retorikom, haški optuženik Vojislav Šešelj ne prestaje uznemiravati i sablažnjavati regionalnu javnost. Ne bi li nekako takvom ponašanju stali na kraj, europarlamentarci traže izglasavanje rezolucije, Hrvatski sabor donošenje deklaracije, a predsjednik Josipović jasan stav Vijeća sigurnosti u kojem bi se usudilo njegovo djelovanje. Sve to oporavljenog Šešelja, jer i kako kaže politika najbolja medicina, nimalo ne brine. Dapače, ovakve reakcije ga očito vesele. Hrvatskim se političarima ruga jer se love na njegove izjave, citiramo, poput somovana durdubak, to je vrsta crva koji se koristi kao mamac za ovu ribu. U Srbiji pak peru ruke i krivnju za Šešeljevo djelovanje prebacuju na Haški tribunal koji ga je i pustio na bezuvjetnu slobodu. Usput ću još pripomenuti da je upravo aktualna vlast u Srbiji najčešća meta njegovih napada. Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan Pressing. S nama je večeras ministar pravosuđa gospodin Orsat Miljenić. Dobro večer, gospodine ministre, kako ste? Odlično. Bavite se uglavnom Šešeljem u zadnje vrijeme? Pa ne, iskreno, to je vrlo jedan mali i periferni dio ono što radimo, ali je bitno, bitno da zauzmemo stav i da se očitujemo tome, ali Šešelj je sam po sebi nebitna pojava. Dobro, sam po sebi, ali ćemo vidjeti imali možda neka šira dimenzija. Slažem se. Stalno su također u Strasburu europarlamentarci HDZ-ov Andrej Plenković. Dobro večer, gospodine Plenkoviću. Dobro večer vama i SDP-ov gospodin Tonino Picula. Dobro večer vama, gospodine Picula. Dobro večer. Dobro. Evo idemo najprije, iako je ministar s nama pa bi trebalo o ovom prvi govoriti, ali idemo najprije prema našoj gospodi u Europarlamentu koji su zapravo prvi pokrenuli jednu akciju političku da se osudi ono što radi Šešelj u Srbiji, a što se preljeva naravno u regiju. Gospodine Plenkoviću, vi ste bili taj prvi koji je inicirao donošenje ove rezolucije u Europarlamentu. Koji su ciljevi te rezolucije i što je u njoj zapravo? Pa evo, prije svega mislim da je dobro da emancipiramo činjenicu da su hrvatski zastupnici sada dio velikog Europskog parlamenta, imaju mogućnosti djelovati na način kako nam procedure ove institucije pružaju mogućnost. Činjenica da Šešelj nakon privremenog puštanja na slobodu od strane raspravnog vijeća praktički svakodnevno krši dva jedina uvjeta koje je imao, to su utjecaj na žrtve i svjedoke i vrlo jasna izjava da se ne namjerava vratiti u Haški sud ukoliko ga sud pozove, su dovoljne da ova institucija ukaže i na svojevrsni propust Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju, jasno osudi Šešelja i njegovo ponašanje, ali i također izrazi očekivanja od srpskih vlasti da se očituju u ovom slučaju, a ne da praktički jednom zaglušujućom šutnjom nastoje ignorirati i marginalizirati problem koji narušava stabilnost u regiji i dobrosusjedske odnose, te njegovim govorom mržnje podsjeća upravo na one najgroznije dane agresije na Hrvatsku s početka 90. godina, a kasnije na Bosnu i Hercegovinu. Zato smo mi pokrenuli ovu inicijativu, formalno je to predstavio Klub Europske pučke stranke, dakle zastupnici HDZ-a i EPP-a, ali tu je snažna podrška svih hrvatskih zastupnika, ali i brojnih drugih zastupnika u Europskom parlamentu koji prate zbivanja, koji smatraju da jedna zemlja kao što je Srbija na putu za Europsku uniju kao država kandidat pred otvaranje pregovora ne smije i ne može tolerirati. To je sukus naše akcije, a sama rasprava očekuje se ovoga tjedna u četvrtak. Gospodine Picula, evo vidimo da je Šešelj, ako niko drugi, ujedinio sve hrvatske stranke, doduše u Briselu i Strasburu. Koliko su zapravo drugi europarlamentarci mimo Hrvatske i onih bliskih Hrvatskoj zainteresirani za ovu temu? To će pokazati prije svega rad na rezoluciji koji je upravo u toku, ali će pokazati i rasprava, odnosno i podrška samom dokumentu kojeg očekujemo da će biti izglasan u četvrtak. Treba kazati da ovo što se doista nama čini kao izuzetno važno i naravno da jest važno i tu smo i da reagiramo na stvari koje se tiču prije svega onoga što ocjenjujemo da ugrožava regionalnu ili nacionalnu sigurnost, ovdje još uvijek na neki način nailazi i na različite, pa ja bih rekao i kontroverzne reakcije. Naime, treba voditi računa da 751 zastupnik u Europskom parlamentu ne predstavlja jedan homogeni politički stroj, nego prije svega
predstavlja i na neki način refleksije onoga što se danas posvuda događa u Europi, odnosno u Europskoj uniji. Meni se čini da ovo što se sada događa oko slučaja Šešelj ima prije svega jednu jasnu nacionalnu dimenziju. Riječ je prije svega o Srbiji i odnosima u Srbiji. Oni moraju otvoriti raspravu o tome što žele i kako žele s obzirom na svoje europske ambicije. Ima jednu snažnu regionalnu komponentu o kojoj bi doista vrijedilo razgovarati, jer mislim da razina suradnje i mir koji se u zadnjih 20 godina postigao nije baš takve kakvoće da ne bi mogao biti u jednom trenutku možda i ugrožen, ali svakako ima i izuzetno jak aspekt onoga što danas doista želimo da Europska unija bude sutra. A tu će naprosto i ova rasprava o Šešelju pokazati se kao jedna vrsta lakmus papira koliko i na koji način ovo što mi ocjenjujemo važnim, koliko zapravo doživljava i Europska unija važno. Dobro. Hvala gospodine Picula i Plenković za sada. Evo, vratimo se u Zagreb. Tu je s nama gospodin Miljenić, ministar pravosuđa. To su političke, dakle, deklaracije, rezolucije. Ima li zapravo nekakve koristi od njih? Mogu li one nešto napraviti što je korisno, ako mogu tako reći? Apsolutno da ima. Što? Dakle, i kome su zapravo najžešća poruka? Pa gledajte, oni su... Dakle, Šešelj je očito njega, ne, se to neće. Ne, on je tu, kao što rekoh, jedna osoba koja će završiti tako kako će završiti. Ona je osnovna poruka Republici Srbiji. Dakle, i mislim da ovdje Šešelja stavljati u prvi plan je, naravno, on je sad tema, ali ono što je stvarni problem... Isto, on je povoda, on je konteksti širi. Ali mi moramo govoriti o tome da se Republika Srbija mora suočiti sa pitanjem ratnih zločina, da je neophodno procesuiranje najviših razina. Mislim, mi smo u situaciji koja je apsurdna. Neko je te sve zločine organizirao i vodio koji su se dogodili u Hrvatskoj. Taj netko, a to su vrh JNA i tadašnji politički vrh, moraju za to odgovarati. I to je ono što je osnovno da bi se išao dalje. To je pod jedan. Pod dva, odnos prema četništu. Dakle, to je jedan fašistički pokret i to treba jasno i glasno reći. Ako je u Hrvatskoj to je kazneno djelo, ja sam uvjeren da ono kao tako mora biti u Srbiji i da već s tog aspekta te osobe moraju biti procesuirane. A ove deklaracije o kojima govorite, one su jedan dodatni pritisak jer izražavaju volju, u ovom slučaju Europskog parlamenta, Hrvatskog sabora kao zemlje članice i stav o tim pitanjima, tim problemima. Dakle, on će biti jasno, ja očekujem da će biti jasno izražen i on mora biti akceptiran u zemlji koja očekuje da i s istim tim institucijama sutra nešto razgovara, pregovara i da one pripušta zapravo svoje društvo. O tom se radi. Dobro. Postoje standardi i oni ih moraju ispuniti. Mi se zanimljivo, ne dvojim da ovo što govorite da je naravno važno i da treba to otvarati, ali mi je zanimljivo da vi kao neko koji je ministar pravosuđa niste uopće tu targetirali, gađali Haški sud, Vijeće sigurnosti kao neke institucije koje su zapravo dopustili ovako nešto. Gledajte, na mnogo načina. Slažem u ovom slučaju. Haški sud je u mnogim točkama, dakle ovo nije prvi primjer, zapravo neću reći, zapravo razočarao sve oni koji su od njega imali velika očekivanja. Ovo je jedna točka, nije točka, ali jedan dodatni element u tom smjeru. Dakle, ovdje imate osobu koja se sudila za najteže zločine. Nemojmo to gledati s aspekta države, gledajmo gledati s aspekta žrtava. Zamislite da ste vi žrtva bili progona u Hrvatskoj. Govorimo sad o Hrvatskoj, isto je u Bosni i Hercegovini, ali ajmo govoriti u Hrvatskoj. Bili ste, ta osoba je 2003. završila u Hagu, do dan danas praktički smo u 2015. presude nema. I dakle, tu je prvi i najveći problem. Ja to, izostanak te presude ovako dugo, vidim čak kao veći problem nego ovo puštanje. Puštanje, nakon toga, istu tu osobu koja kaže neću potpisati nikakve uvjete, ja ne želim zapravo da me pustite, oni na neki način protjeruju iz Haga. I to je sljedeći problem. I to je problem vjerodostojnosti s jedne strane Haškog suda, s druge strane dvostrukih standarda. Jer sjetimo se koji su se standardi primjenjivali na osobe, ja opet govorim sa hrvatskog aspekta, neko drugi može s drugog, ali s hrvatskog aspekta, na osobe koji su iz Hrvatske bile optužene, kojima se vodio postupak gore. Uvjeti su bili izuzetno visoki, vi znate da su se neki od optuženih morali vratiti gore zbog nekakvih fotografija iz lova i tako dalje. Dakle, to je bio jedan kriterij. A ovdje ovakvu osobu se pušta vani i uopće se ne reagira. Ja vam tu kao najveći problem vidim tužiteljstvo. Jer tužiteljstvo Haškog suda je tu da štiti žrtve. Ne mogu prihvatiti njihovo da se nisu mogli žaliti. Mogli su se žaliti, uvijek postoji drugi stupanj. Dakle, jedno vijeće je donijelo drugostupanjsko, je moglo to promijeniti. I njihova dužnost je po meni sada inzistirati da se ta osoba vrati tamo gdje je mjesto, a to je u zatvor.
Da. Idemo sad opet malo kod naših europarlamentaraca u Strasbourg. Gospodine Plenkoviću, vidjeli smo odgovor gospodina Merona na pismo predsjednika Josipovića, u kojem on u principu kaže da je posao političara da smiruju, a ne raspiruju strasti. Malo parafraziram, ali otprilike u tome. Dosta je bio jedan odgovor koji je bio neodređen u smislu vi se dogovorite oko toga, a sud je svoj obavio. Vaše mišljenje o tome? Pa uz poštovanje prema sucu Meronu, mislim da u ovom konkretnom slučaju on se ipak posredno ogradio i od raspravnog vijeća koje je donosilo odluku o privremenom puštanju optuženog ratnog zločinca Vojislava Šešelja na slobodu. Naravno da političari imaju odgovornost da stvore uvjete za postupak regionalne suradnje, pomirbe, dijaloga. Međutim, uloga Haškog suda, između ostaloga, i njegov smisao kada ga je Vijeće sigurnosti prije 20 godina osnivalo, bilo je da utvrđujući istinu i jasnu odgovornost počinitelja za ratne zločine, a to Hrvatska nastoji ovim usporednim, puno za Hrvatsku dugoročno gledano povijesno u smislu pravne istine procesom, tužbom za genocid pred Međunarodnim sudom pravde utvrditi, je stvoriti preduvjete za tu pomirbu. Prema tome, u ovom slučaju mislim da je raspravno vijeće pogriješilo, da je pustilo na slobodu jednog od optuženika za kojeg se unaprijed moglo znati da će biti nekontrolabilan, da će nastaviti sa provokacijama kao što je praktički ponižavao sam Haški sud svih ovih 11,5 godina u Hagu. Sada to radi prema destabilizaciji vlasti u Srbiji, radi to ponovnom obnovom projekta Velike Srbije i to ratno-huškačkom retorikom sa teritorijalnim pretenzijama na državu članicu Europske unije i NATO-a, dakle Hrvatsku, na Bosnu i Hercegovinu, na Kosovu i tako dalje. I smatramo da je ovaj konkretan potez u biti bio potez suda koji više destabilizira odnose u regiji nego što ih stabilizira. Dobar, zato mi se čini da će ova rezolucija koju će parlament donijeti biti jedan pozitivno međunarodno očitovanje o trenutnoj situaciji. Da li će smiriti odnose u regiji, nisam baš siguran. Gospodine Picula, kako vi tumačite zašto je raspravno vijeće ili tužiteljstvo ili sud ili vijeće sigurnosti dopustilo ovako nešto? Jer kad god se prozove nekoga iz tog lanca, tužitelja, predsjednika suda, uvijek se neko novi nađe kao odgovoran za to. Zbog čega ovakva situacija koja čini mi se da šteti i regiji i dobrim odnosima u regiji, a šteti i Srbiji po svemu sudeći? Mislim, naravno da trebamo pokušati racionalno zaključiti zašto se dogodilo Šešeljevo puštanje na slobodu, iako ne postoje ni temeljne pretpostavke za tako nešto. Mislim da ne treba padati u očaj teorije zavjere i vidjeti možda u tom potezu nečega čega tu nema. Da. Ono što je doista zbunjujuće jeste da i gospodin Brammertz, dakle glavni haški tužitelj, je primijetio, on koji ne primjećuje inače nikakve probleme u odnosima između Haga i Beograda, da je ovaj potez raspravnog vijeća na neki način potencijalno narušio odnose u regiji, jer koliko sam ja razumio njegovu izjavu, on baš nije previše oduševljen s onim što se dogodilo i kaže da naprosto razina stabilnosti u regiji, dakle na Zapadnom Balkanu, nije baš takva da se može minorizirati značaj izlaska Vojislava Šešelja iz suda i nastavak njegovog političkog djelovanja. Da li će nešto se dogoditi iza toga, iza takvog jedne blage Brammertzove primjedbe, nisam baš siguran. Čini mi se da su u pravu možda oni koji naprosto u ovoj fazi rada Haškog tribunala primjećuju njegovu konačnu izlaznost i zapravo jedan povećani osjećaj nesnalaženja, što nikako ne smije biti alibi da se ovakve greške rade i dalje. Na kraju krajeva prva etapa u kojem bi trebalo konstatirati da je ovo pogreška i da se stvari trebaju popravljati, doći će već sredinom prosinca kada će se raspravljati godišnje, naravno, o radu Haškog tribunala, tamo gdje je on i osnovan, to je Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda, i mislim da je to prava prilika da se ovo konstatira i pokuša naprosto utjecati da se ova greška popravi. Evo jedno kratko samo pitanje za svu trojicu po redu. Bit će jednostavno, vi samo kažete jednu riječ, ja ću postaviti pitanje sa dvije riječi. Namjera ili šlamperaj Haškog tribunala? Pokušaj traženja izlaza. Previše riječi. Gospodine Plenkoviću, namjera ili šlamperaj? Propust. Gospodine Picula? Šlamperaj. Dobro, evo ga. Završavamo prvi dio naše emisije. Ostanite dalje s nama, poštovani gledatelji. Vraćamo se za nekoliko minuta.
Samo mi dobro, vrati. Sad idemo malo na Srbiju. Dvije minute reklama malo. Ponovo ste s nama u presingu, govorimo o slučaju Šešelj. S nama su večeras ministar pravosuđa Republike Hrvatske Orsat Miljenić i zastupnici u Europskom parlamentu Andrej Plenković, HDZ-a i Tonino Picula iz SDP-a. A u Srbiji još uvijek nema reakcije vlade povodom najavljenih deklaracija i rezolucija. Međutim, svi drugi rado reagiraju. Priču iz Beograda donosi Jovana Štetin. Po povratku Vojislava Šešelja u Srbiju, a samim tim i povratka na srpsku političku scenu, prvih dana vladajuća koalicija odlučila je da pokuša da ne obraća mnogo pažnje. Ja mu želim dobro zdravlje. Međutim, to nije potrajalo dugo. Ne toliko zbog Šešeljevog aktivizma, koliko zbog internacionalizacije njegovog povratka. Srbija, čija vlada se obavezala samo da obezbedi Šešeljev povratak u Hag, ukoliko to tribunal zatraži, došla je u situaciju da mora nastupati defanzivno. Do destabilizacije Srbije i do destabilizacije regiona neće doći. Srbija je stup stabilnosti bila, Srbija je danas stup stabilnosti u celom regionu i Srbija će ostati stup stabilnosti. Malo više je na istu temu govorio šef srpske diplomatije Ivica Dačić, uz opasku da je slučaj Šešelj još jedan od dokaza da Haški tribunal treba ukinuti. On je van parlamentarna stranka, nema nikakvog uticaja na političku scenu Srbije, najviše napada rukovodstva Srbije i Tomislava Nikolića, Aleksandra Vučića i mene. Protiv koga bi u stvari Evropski parlament trebao da donese deklaraciju? Protiv Haškog tribunala? Apsolutno sam za. Gotovo svakodnevno, Vojislav Šešelj je jedna od tema u Skupštini Srbije. Njegove izjave nikoga ne iznenađuju, pa ni poslanike, koji kažu da ipak potencijalne deklaracije, pa i rezolucije, mogu biti opasne. To je vrlo opasna rezolucija koja nije samo protiv Vojislava Šešelja, to je rezolucija o Srbiji. I zato bih ja voleo da naši organi, naša država, pa i vi kao mediji pošaljemo jedinstvenu poruku da Šešelj i sve ovo što on priča, to nije Srbija. I poslanici opozicije saglasni su da Šešelj nije Srbija, a da najave iz Hrvatskog sabora mogu biti shvaćene kao zahuktavanje predizborne kampanje u Hrvatskoj, dok bi glavni pridev odnosa u regionu morao biti dobrosusedski. Suštinski u funkciji predizborne kampanje u Hrvatskoj i služi pre svega da svi budu malo više, kako kažu, domoljubi nego što jesu, ali to je stvar unutrašnji Hrvatske i ne treba se u to mešati, ali mi sa naše strane treba da vidimo kako da ekstremizam i krajnja desnica zaista ne dobiju prostora. Da se
kao jedan od osnovnih prioriteta u spoljnoj politici i Srbije i drugih država Zapadnog Balkana definišu dobrosusedski odnosi kao nešto što uvek ima prioritet u odnosu na većinu drugih stvari iz oblasti spoljne politike. Vlada Srbije se još uvek nije odredila prema planiranoj raspravi u Evropskom parlamentu, kao ni prema deklaraciji kojom će Hrvatski sabor osuditi puštanje Šešelja iz tribunala u Hagu. Jovana Štetin, N1 Beograd. Dakle, čuli smo što govore političari, neki čelni ljudi, još uvijek neslužbeno u Srbiji. Vraćamo se našim gostima u Strasburu i u Zagrebu. Gospodine Plenkoviću, vjerujete li da su u ovom slučaju političari u Srbiji nemoćni? Nisu nikako nemoćni. Vodimo što bi trebali napraviti? Da je Srbija je zemlja koja ima jako dugu tranziciju od ekonomske pa do ove ratne, političke pa u krajnjoj liniji unutar političkih stranaka i sada su zemlja koja je na pragu otvaranja pregovora o pristupanju s Evropskom unijom. Ukoliko Srbija dijeli evropske vrijednosti, evropske standarde, želi prihvatiti pravnu stečevinu Evropske unije, onda ne vidim u čemu je problem da se vrh srpske vlasti vrlo jasno očituje o neprihvatljivom ponašanju Šešelja. Takav njihov potez, ja sam siguran, cijenili bi u zemljama Europske unije, europskim institucijama, a njihova šutnja me zabrinjava. Da li je to strah, da li je to latinsko načelo qui tacit consentire videtur, što se nadam da nije. U svakom slučaju, politika ignoriranja i marginaliziranja Šešelja je možda unutarnja politička taktika, ali poruku koju šalju Europskoj uniji u ovom konkretnom slučaju nije dobra i da. Zato smatram da će i ova rezolucija Europskog parlamenta pridonijeti vrlo jasnom artikuliranju stavova. Iskreno, ne vidim zašto bi se ministar Dačić pravio nevješt i upitao se tko je Šešelj. Svi znamo tko je Šešelj, a zašto bi njemu bio problem da to kaže vrlo jasno i vrlo čvrsto? Da. Gospodine Picula, budemo malo pragmatični pa se pokušamo prebaciti u ponašanje gospodina Vučića, Dačića i vlade. Dakle, oni žele minimizirati definitivno jednog čovjeka koji je vrlo, vrlo, kao slon u staklani i oni se ponašaju na način da to pokušavaju staviti pod tepih. I čini mi se da na neki način u Srbiji, koliko bar dobijam informacije kroz medije, to nije tamo primarna tema, na neki način. Je li onda ponašanje Hrvatske prema vašem mišljenju dalje produktivno ili se u Hrvatskoj može događa kampanja pa su svi zainteresirani da kažu nešto oko teme koja nije baš tako prijeporna? Pa nisam siguran da bi trebalo odmah ovako u startu amnestirati odgovornost vladajuće politike. Nisam ja amnestirao, ja samo radim. Što se danas događa. Da, nisam amnestirao, samo pitam. Da. Da, recimo da smatram da postoji ipak prije svega odgovornost u Srbiji, jer kada malo pogledate evolucijsko stablo ovih ljudi koji danas doista tvore, ja bih rekao, sam vrh srpske politike od predsjednika Republike, dakle premijera pa i ministra vanjskih poslova, onda ćete uočiti da na tom evolucijskom političkom stablu zapravo postoje, jasno, neke grane neposredno ispod njih koje su između ostalog i Šešeljeve grane. Kada kaže recimo gospodin Dačić da hrvatska vlast nema pravo dijeliti lekcije da. Srbiji zato što nije u stanju osigurati 10 ćiriličnih tabli bez jakih policijskih snaga, trebam ukazati da ta vrsta frustracije u Hrvatskoj je i narasla upravo zbog tog što se Vukovaru dogodilo, zbog jedne politike, a on je bio doslovce glasnogovornik onoga koji je upravo i dizajnirao i sproveo ono što sad itekako košta ne samo ljude u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, ja sam siguran i u Srbiji. Prema tome, mislim da bi na putu prema Evropskoj uniji vrh srpske politike trebao tu vrstu samokritičnosti ili naprosto jednog opreznijeg govora onome što se događa na njihovom tlu, a ne naprosto u ovih desetak dana smo više čuli puta o tome kako susjedi pretjeruju ili kako evo i Haški sud takav da ga treba odmah ukinuti, a siguran sam da će u slučaju nepovoljnog ishoda u četvrtak doći na red i sama Evropska unija. Prema tome ja se slažem da treba problem locirati na onu mjeru koju on zaslužuje da. I sa hrvatske strane da se razumijemo, međutim nemojmo ipak zaboraviti što je ishodišna točka cijelog ovog slučaja o kojem večeras evo sat vremena raspravljam. Ne zaboravljamo, nego mislim ta tema traje već duže vremena, čini mi se da možda bi trebalo sve aspekte progovoriti. Gospodine Miljenić, vi ste član vlade. Hoće li Hrvatska na neki način blokirati, usporavati
put Srbije prema EU? Da, dakle, prvo... U kojim slučajima, da li u ovom slučaju isto? Prvo, ja bih očekivao da jedna zemlja koja se zalaže za dobrosusjedske odnose, o čemu se govori, da se njezina vlast jasno izrazi o ovome. A ova šutnja je potpuno neprihvatljiva. Koja bi to bila, recimo, dvije rečenice koje bi oni trebali reći da vi budete zadovoljni? Da mi budemo zadovoljni. Da se ograde i da kažu da to nisu stavovi, da je to nešto što je neprihvatljivo, da je to nešto što spada u prošlost. I treće, i ono što je, ja neću sad ulaziti u pojedini predmet, ja sam ministar pravosuđa, ali ja ovo gledam i sa aspekta kazneno-pravnog. Dakle, ove izjave koje ta osoba daje... Govor mržnje, mislite? Apsolutno. I u svakoj, ja bih očekivao civiliziranu stavku u zakonu. Ja ne znam što oni imaju, što nemaju, ali ja očekujem ako nemaju da je stave, jer je ovo nešto što prvenstveno treba spadati pod udar kaznenog zakona. Dakle, ovo je jedna politički stav ovom, ali ovom treba reći svoje stave tužiteljstvo, sud, i takvu osobu treba procesuirati. Jer ovo ne samo da je govor mržnje, ovo je nijekanje genocida koji se dogodio u Vukovaru, ovo je pozivanje, zapravo veličanje nefašističke ideje što je bilo četništvo. Dakle, to je nešto, ajmo gledati kroz hrvatsku prizmu. Da se to događa u Hrvatskoj, tako osoba bi završila pred sudom. Da se to događa u bilo kojoj evropskoj zemlji, ja također očekujem da bi takva osoba završila pred sudom. Ja očekujem da se takva ponašanja sankcioniraju u zemlji koja aspirira ići u Evropsku uniju također. I mislim da je to čak veći problem od samog Šešelja kao Šešelja, nego je problem stava prema, rekoh, ideologiziranju četništva, koja je fašizam i treba ga tako osuditi, i kogotovo veliča mora ići u zatvor, apsolutno, i prema tome se mi moramo postaviti, prema bilo kome ko niječe zločine koji su počinjeni u Hrvatskoj, također, i to je nešto, kažem, dvije su dimenzije, jedna je politička, jedna je kazneno-pravna, ali pravna država, ako teži prema tome, mora djelovati u jednoj drugoj sferi, politika i pravo. Ovo što govorite, da li ćemo mi uvjetovati? Mi smo se već jasno izrazili. Dakle, vladavina prava i sve ono što Srbija treba udovoljiti, jedna od osnovnih stvari je procesuiranje ratnih zločina. I to je nešto što ne postavljamo mi bilateralno. Mi to postavljamo jer je to civilizacijski standard. To je evropski standard. Pa znate što je? Ja kad sam se god sretao s nekim od evropskih ministara, dok smo bili u monitoringu, prva i zadnja tema bili su ratni zločine. Komisija kad je dolazila, prvi i zadnja tema su bili ratni zločine. I isto ponašanje ćemo mi ovdje postaviti i isto tako ću inzistirati da komisija se također isto ponaša. Dakle, Srbija ne može imati manji standard od bilo koga, jer naprosto to je civilizacijska stvar. A reći da neko procesuira ratne zločine i zadržava se na ovako niskim razinama kao što je to tamo, a ne procesuiraju se osobe koje su to organizirale i vodile, prvenstveno mislim na bivšu JNA i bivši politički vrh, je potpuno nedopustivo. Jer kažem, ovi, ja sam ih nazvao kokošarima, oni naravno da ih treba procesuirati, ali stvarno, neko je te ljude izmanipulirao, neko ih je poslao, neko je to organizirao, neko je uništavao Vukovar organizirano, ako govorimo o Vukovaru, i taj treba platiti, taj treba odgovarati. I dok to Srbija ne napravi, to je stvarno uvjet koji ne postavljamo mi, koji je jednostavno u temeljima Evropske unije, kako ga ja vidim. I na tome ćemo insistirati. Dobro. Idemo sad opet malo u Strasburg, našim europarlamentarcima. Gospodine Picula, jedno pitanje za vas, vi ste bivši ministar vanjskih poslova. Nije li ministarstvo vanjskih poslova u početku, kad se saznalo da Šešelj treba izaći, reagiralo, kako bih rekao, blago rečeno, nedefinirano? Ja naravno ne znam s kakvim je premisama raspolagalo ministarstvo vanjskih poslova. Ja više nisam ministar, niti raspolažem informacijama koje ima ministarstvo. Očito je čekalo da se vidi zapravo što Šešeljev izlazak iz pritvora znači, možda su bili iznenađeni. Naravno, kad se vidjelo o čemu se radi, onda je reakcija bila ovakva kakvu danas poznajemo. Gospodine Plenkoviću, vaše mišljenje o istom pitanju? Kako je reagirala vanjska politika naša? Ja mislim da je reakcija ministrice vanjskih poslova bila izuzetno loša. Ona je praktički ignorirala problem, izrazila sućut vlastima u Srbiji. Mislim da je to potpuno promašena teza. To je upravo ova teza koju žele političari u vladi Srbije, a to je da ignoriraju Šešelja i njegovu retoriku. Pa što ćemo onda reći žrtvama Vukovara, što ćemo reći obiteljima onih koji su poginuli u Hrvatskoj, što ćemo reći nekome ko danas 2014. nama kao članici EU i NATO-a
pretendira na naš teritorij sa projektom Velike Srbije. To je nemoguće. Hrvatska je vrlo snažna, vrlo samosvjesna članica institucija i na njih treba reagirati, bilo da to reagiraju naše institucije, bilo kroz predstavnike u europskim institucijama, i ovako se nešto po mom sudu nije smjelo dogoditi. Mislim da su bile vrlo zakašnjene reakcije vlasti, pa i predsjednika Josipovića. Evo, premijer Milanović se oglasio tek u petak nakon što je vidio prvi nacrt rezolucije Europskog parlamenta. Sve skupa nedovoljno. Moram priznati da je moj kolega, evo, Miljanić bio najčvršći u izjavama kada je riječ o vladajućima. Sve čvrsti momci iz hrvatske politike. Bravo. Je li Hrvatska, gospodine Plenkoviću, spremna blokirati pristupne pregovore Srbiji? Treba li Hrvatska to napraviti? Treba pitanje, pitanje ratnih zločina, pitanje vladavine prava, pitanje procesuiranja svih onih koji za Vukovar do sada niti pred Haškim sudom ili nekim drugim sudom nisu procesirani, treba apsolutno biti integralni dio pregovora. Ja podsjećam ovdje da je Hrvatska 2011. u Saboru donijela deklaraciju koja se odnosi na proces pristupanja drugih zemalja. Vrlo je važno precizno nju čitati, to nije površno čitanje da se Hrvatska a priori obvezuje da nikakvo bilateralno pitanje neće biti dio šireg konteksta pregovora susjednih zemalja. Proces pregovora je transformativni proces i njega treba koristiti na način da se riješe ona rezidualna pitanja koja ovih 20 godina nisu riješena. To ne znači da treba odmah stati i blokirati otvaranje pregovora, ali vrlo jasno artikulirati naše stavove, jer je ovo je u biti test. Slučaj Šešelj je test za Srbiju, kako će se ponijeti prema pitanju ratnih zločina, a ova reakcija, po mom mišljenju, do sada nije bila nimalo adekvatna. Dobro, idemo u Zagreb. Gospodine Miljaniću, ima li šanse da se Hrvatska prema Srbiji ponaša kao što se recimo ponašala Slovenija u jednoj fazi prema Hrvatskoj? Ne. Ne. I da. Ajmo sad ovako. Ajmo, zašto dakle, da? Dakle, Hrvatska neće postavljati bilateralna pitanja, kao što je bio u ovom slučaju. Jer pitanje granice je isključivo bilateralno pitanje, mi ćemo ga riješiti na drugi način. Međutim, ako govorimo o procesuiranju ratnih zločina i ako to znači blokiranje pregovora, ako se to ne bude radilo, onda da. Dakle, to, kao što rekoh, je osnovno temeljno načelo koje je zahtjevano bilo od Hrvatske. Hrvatska ga ima pravo zahtjevati od bilo koje druge zemlje koja ulazi. Mi ćemo na njemu inzistirati. Već sada inzistiramo i Srbiji mora biti jasno da je to test koji mora položiti. I ako ga ne položi, mi ne možemo podržati. I tu priča počinje i završava. Dakle, to je nešto što smo mi ovdje napravili. Da li smo mi ovdje također trebali više? Jesmo, radimo još uvijek na tome, ali je to jedan test koji je Hrvatska prošla, inzistirat ćemo na njemu kod Srbije i tu priča završava. Dakle, ili će napraviti, ili neće imati našu podršku. Dobro. Hvala, ali to ponavljam, nije bilateralno pitanje kao što su bile granice. Pitanje standarda. To je standard na kojima smo ćemo inzistirati, jednostavno kod sve druge zemlje. Dobro. Poštovani gledajte, ostavite dalje s nama. Kratka pauza, pa se ponovno vraćamo u Pressing. Mogu li dobiti blesimetar na početak? Pa ne mogu vjerovati. Blesimetar na početak. Još. Dobro. To. I vrtite mi to. I opet stavite.
Po treći put večeras ste u presingu i dalje razgovaramo o slučaju optuženog ratnog zločinca Vojislava Šešelja i to sa ministrom pravosuđa Republike Hrvatske Orsatom Miljanićem te zastupnicima u Europskom parlamentu Toninom Piculom SDP i Andrejom Plenkovićom HDZ. Gospodine Plenkoviću, ovaj slučaj naravno destabilizira ne samo odnose Hrvatske i Srbije, nego na neki način i cijelu regiju. Ima li šanse da ovo iskoriste neke vanjske sile, recimo Rusija, da možda još malo zabiju klin u te krhke odnose? Naravno da se sve odvija u širem kontekstu politike proširenja, politike približavanja država jugoistoka Europe, Europskoj uniji. Mi smo imali u zadnjih nekoliko tjedana zaista par vrlo referentnih trenutaka u političkom spektru koji se odnosi na Srbiju. Najprije imali ste jednu, po mom sudu, vrlo nesmotrenu i nedovoljno javnosti objašnjenu odluku Vijeća ministara o ukidanju restriktivnih mjera obitelji Miloševića i njegovim pomagačima, bez da javno saznala što je ta mjera Europske unije u proteklih 14 godina polučila, niti hrvatska vlada nije našla za shodnim da to objasni hrvatskoj javnosti. Drugo je crveni tepih za ruskog predsjednika Putina u jeku agresije na Ukrajinu, gdje praktički imamo vrlo sličnu situaciju kao 91. na Hrvatsku. Nakon toga imamo ovo puštanje Šešelja iz Haga, imamo činjenicu da se Srbija ne priključuje u vanjsko-političkom smislu stajalištima Europske unije u vanjskoj politici, niti sankcijama. Prema tome, to je jedan trenutak gdje Rusija koristi svojevrsno odsustvo intenzivnijeg odnosa sa Europskom unijom i ulazi u politički prostor regije. Slični su signali već poslani prema Bosni i Hercegovini, da ne govorimo o vojnoj vježbi koja se održala između ruskih specijalnih postrojbi i srpskih praktički 30-40 km od hrvatske granice. To je sve širi kontekst u kojem se cijela ova priča sada zbiva. Naravno da to ne znači neku trenutnu destabilizaciju jugoistoka Europe i zato je, čini mi se, odgovornost Europske unije, povjerenika Hana koji je bio u Beogradu prije nekoliko dana, koji ima za zadaću i mediteransko susjedstvo i istočno susjedstvo Europske unije i proširenje na jugoistok Europe, ključna za vjerodostojnost vanjsko-političkog aktivizma Europske unije. Njegova transformativna snaga i snaga atraktivnosti europskog modela de facto će se na ta tri, možemo reći, vanjsko-politička gradilišta očitovati u narednim godinama. I to je ključ uspjeha za Europsku uniju i stabilnost jugoistoka Europe. Idemo kod vaše kolege iz SDP-a, gospodina Picule. Gospodine Picula, ovo kad se ovako govori, čini se da Europska unija, isto kao Amerikanci, uvijek ima varijantu samo mi, ništa drugo. Možda bi Srbi htjeli igrati, znači Vučićeva vlada, ili jedni i drugi, tako da ima malo odnose i sa Rusijom i sa Europskom unijom. Da li je to uopće moguće i postoji takva neka situacija u ovom trenutku da Europska unija dopušta malo labavije odnose prema nekim državama koje možda nisu najveći prijatelji Europske unije? Koliko sam upućen u prioritete i ciljeve vanjske politike Srbije, radi se o jednom paralelogramu. Dakle, oni bi svoju vanjsku politiku i interese htjeli realizirati ne samo dobrim odnosima sa Rusijom ili Sjedinjenim Američkim Državama, nego i sa Kinom. A tu je i Europska unija, naravno, kao cilj koji se želi postići pregovorima o članstvu. Međutim, naravno, i najozbiljnije ambicije, a to je jedna vrlo ozbiljna ambicija, mogu se spotaknuti o lošoj izvedbi. I upravo čini mi se u zadnjih nekoliko mjeseci se to događa sa vanjskom politikom Srbije, da ona te svoje deklarirane ciljeve dovodi međusobno uzbunjujući odnos. I ovo što je doista i se i događa i sa Šešeljom i reakcije na slučaj Šešelj nije slučajno. Očito da, čini mi se barem, da ova postava u Beogradu još teško nalazi instrumente kako tu ambiciju da zadovolji odnose sa četiri velika igrača na svjetskoj sceni, kako da ih i postigne. Da li s druge strane postoji razumijevanje, odnosno da u slučaju napetih odnosa Brisela, Washingtona i Moskve jedna druga mala zemlja može eventualno odigrati smjer mosta, odnosno ulogu mosta, to bi tek trebalo dokazati. Međutim, dopustite mi samo još jednu rečenicu kad govorimo o uvjetovanosti koja se može nametnuti Srbiji na njezinom putu prema članstvu u Europskoj uniji. Ne mora ni jedna država sama po sebi inzistirati na nekom događaju ili nekakvom uvjetu koji bi mogao blokirati Srbiju. Mislim da će se to dogoditi prije svega zahvaljujući jednom općem stavu prema događajima kojima smo svjedoci i ovih dana. Pitali ste za odnose sa Rusijom. Upravo je odlazeći, odnosno bivši
povjerenik za vanjske poslove, odnosno proširenje, gospodin Stefan File, pomalo i zatečen koketiranjem Beograda sa Moskvom, kazao da bi u buduće svim zemljama kandidatima trebalo odmah na početku postaviti pregovaranje ne samo poglavljima 23 i 24, znamo o čemu se radi, nego i poglavlje 31, a to je usklađenost sa vanjskom politikom cijele Europske unije. Eto kako jedan događaj može doista promijeniti atmosferu oko neke zemlje kandidatkinje i iz ničega, pod navodnike naravno, može se pojaviti i neki novi uvjet. Srbija mora paziti da se to ne dogodi. Dobro, idemo prema Zagrebu. Gospodine Miljeniću, vidjeli smo dakle da Srbija pokušava geopolitički igrati malo Rusija, malo Europska unija, malo Amerikanci, tako tu se sve, znači neki pokušaj da se nađe neko svoje originalno mjesto u ovome. Za razliku od toga Hrvatska nema nikakvih dvojbi. Što kaže velike gazde, Hrvatska odmah sluša, bar se meni tako čini. Dakle, ne vidim tu neke velike kreativnosti, što kažu veliki, mi smo tu. Dakle, mislim da potpuno griješite. Dakle, ono što je Hrvatska kroz sve ove godine htjela i to je realizirala, to je članstvo u NATO-u, to je članstvo u Europskoj uniji. Kad ste vi član takvih organizacija, vi imate priliku izraziti svoj stav, imate priliku boriti se za svoj interes i zapravo imate iza sebe te velike organizacije. Mi sada i u ovom fenomenu i ovome što se događa, na neki način puno ugodnije možemo razgovarati, upravo zato jer smo mi prešli taj Rubikon. Dakle, mi smo s ove strane, oni su s druge strane. I tu priča počinje i završava. Vi kad ste izvan tog kluba, onda vi u pravilu puno češće morate slušati što velike gazde govore, što ne govore, jer jednostavno nemate ni taj minimum zaštite. Koje to Hrvatska radila do ulaska u Europsku uniju i NATO? Pa vi znate, jedna je prilika, znači kad, jedna je situacija kad vi kreirate jednu politiku, naravno imate svoju veličinu i mi nismo velika zemlja, ali nismo ni najmanja zemlja u tim organizacijama i prema tome naravno se možemo pozicionirati. A s druge strane, kad je kreiran neko drugi i kad ste vi samo objekt. Dakle, mi smo sada subjekt, a do ne tako davno u mnogo čemu jesmo bili objekt, kao što je, možda je gruba riječ, ali Srbija sad u nekim stvarima, ona je objekt. Ona želi ući u taj klub i klub joj postavlja određene uvjete. Uvjeti su tu koji jesu, svima su jasni, da, a to su uvjeti. I oni se kreiraju unutra, ne kreiraju se vani. I zato je hrvatska pozicija nije nikad bolja, čvršća, stabilnija, ja bih rekao, u odnosu na, na evo, Srbiju i na sve te druge zemlje. Idemo odmah vašem političkom konkurentu da vidimo da li ima tu razmimo i loženje. Gospodine Plenkoviću, zašto ste nazvali hrvatsku vanjsku politiku ove sadašnje aktualne vlade naivnom prema Srbiji? Ako sam dobro to vidio. Tako pa ima čitav niz primjera. Dobro, ne znam da li ste čitali intervju u cijelosti, ali naslov ste dobro uvijek primijetili. Uvijek čitam vaše intervju u cijelosti. Kada je riječ... Da, to je, drago mi je to. Pa govorim prije svega na one aspekte koji se odnose na određeno koketiranje od strane aktualne hrvatske vlasti u nekim izjavama i bilateralnim kontaktima sa Srbijom u vezi mogućega povlačenja tužbe pred Međunarodnim sudom pravde. Mislim da moramo se ipak prisjetiti, ovdje to nismo spomenuli u ovoj emisiji, to nije tema ove rezolucije Europskog parlamenta. Ali Srbija ima zakon od 2003. godine koji govori praktički o svojevrsnom političkom pokušaju Srbije da bude Hag, nakon Haga u državama jugoistoka Europe, ima svojevrsnu regionalnu univerzalnu nadležnost koja se koči sa temeljnim principima međunarodnog prava i glede pravne sigurnosti i glede nemiješanja unutarnje poslove drugih država. To je sigurno aspekt oko kojeg Hrvatska kao članica Europske unije mora biti puno artikuliranija, puno čvršća i puno jasnija, ne samo u poglavlju 23 i 24, nego jednom horizontalnom pitanju koje je dovelo i do slučaja Purda i nekoliko drugih slučajeva u vezi Bosne i Hercegovine i njihovih građana. To mi se čini jedno od glavnih pitanja gdje pokazujemo tu jednu crtu da ne sagledavamo ukupnu politiku i u krajnjoj liniji naše iskustvo zadnjih 20 godina temelji se nakon agresije na Hrvatsku na jednom vrlo postupnom procesu normalizacije. Vidjeli ste koliko je trebalo da se protokol o proširenju
sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Srbijom glede hrvatskog ulaska riješi, to je bio dakle pitanje ekonomskih interesa. Nijedno od tih pitanja nije bilo jednostavno, da ne govorimo o paketu pitanja koje se odnose na hrvatsku manjinu, bilateralni sporazum o manjinskim pravima, predstavništvo u Narodnoj skupštini Srbije, mi imamo 3 fiksna zastupnika srpske manjine, hrvatskog fiksnog zastupnika u Narodnoj skupštini nema. Gospodine Plenković, da samo malo prekinem, jer obrazovanja, da ne govorimo dalje o tome. Gospodine Plenkoviću, ima li HDZ kao aspirant na vlast u sljedećem mandatu ikakve kontakte sa Vučićevom vladom ili sa Vučićem osobno? Pa ono što je u ovom trenutku u tijeku, ja znam da postoje napori Srpske napredne stranke da se priključi političkim obiteljima na razini Europske unije, čak postoje neke aspiracije na Europsku pučku stranku. Koliko je meni poznato, ti kontakti se vode više u tom okviru. Ja osobno nisam primijetio neke druge bilateralne kontakte, ali dopuštam da mnogi drugi kolege koji imaju vrlo intenzivan međunarodni angažman imaju i komunikaciju. Komunikacija je normalna i to u svakom slučaju ne treba a priori otklanjati. Još jedno pitanje za vas. Hoće li HDZ podržati prijem narodnjaka u pučku udrugu naprednjaka? O tom potom vidjet ćemo da li ispunjavaju kriterije, kakav je njihov program. U ovom trenutku, koliko ja znam, u njihovom programu ima i onih aspekata koji su apsolutno neprihvatljivi Hrvatskoj, a to je posezanje i na teritoriji Bosne i Hercegovine, a vjerujem da takve stvari ne mogu biti dijelom jedne stranke koja želi biti dijelom Europske pučke stranke i demokratske europske obitelji. Znači, tu ima također prepreka. Gospodine Picula, kako je raspoloženje u najdesnijim dijelovima Europarlamenta prema događajima u Srbiji sa Šešeljem? Ima li to neke potpore? Pa to ćemo vidjeti tokom rasprave. Da, ne, to ćemo vidjeti sad tokom rasprave o rezoluciji, kako će oni izraziti svoje stajalište o tome što je Šešelj, što ovoga trenutka on predstavlja u Srbiji i na koji način zapravo oni vide Europsku uniju i njezine mogućnosti da utječe na događaje u samoj Srbiji, odnosno na Zapadnom Balkanu. Čini mi se da je prije svega riječ o ljudima koji vole autoritarnost. Ovdje je ruski predsjednik zapravo na neki način postao ikona. I čak kada se diskutira o nekim temama koje imaju možda samo marginalni doticaj sa Rusijom, oni stalno izvlače taj jedan oblik ponašanja ruskog predsjednika i Rusije na međunarodnoj sceni i izvlače ga kao uzor. Dobro. Evo ga, predlažem da završimo ovaj dio razgovora sa gospodom iz Strasbura. Hvala vam puno na sudjelovanju, naše satelitsko vrijeme curi. Mislim da je bilo vrlo zanimljivo da smo vas čuli. Čestitam na inicijativi, želim dobar prolaz toj inicijativi u četvrtak. I naravno sutra imate veliki dan u Strasburu. Papa Franjo govori jednom važnom govoru. Samo da kažem svim našim gledateljima da će N1 to prenositi i da ćemo biti zajedno s vama također u Strasburgu. Hvala vam, poštovana gospodo. Hvala vama. Hvala vama. Mi se vraćamo u Zagreb kod našeg ministra Ninića. Evo, vidjeli smo da ova situacija sa Srbijom nije jednostavna i da će očito trebati dosta pameti da se nađe neka najbolje rješenje. Mi često prigovaramo Haškom tribunalu da nije na neki način najtransparentniji, da ima tu puno rupa koje su mogle biti bolje. Možemo li mi govoriti o našem pravosuđu na takav način otvoreno, da ima dosta problema koji su vidljivi iz dana u dan? Evo sad ovaj slučaj Bandić pokazuje da imamo toliko dubioza da je to gotovo nevjerojatno. Da nam je pravosuđe savršeno, nije. Nije. Da je bolje nego što je bilo, jest. Da se konstantno ono unapređuje, to je također točno. Uostalom, vi znate da smo mi, evo sad smo u kontekstu govorili srpskog ulaska u EU, svega što moraju obaviti. Dakle, mi smo tu obavili puno toga i zapravo da nismo, ne bi bili ovdje gdje jesmo. Ali, ja sam prvi koji ću reći da nisam zadovoljan sa situacijom i da trebamo napraviti puno više. Da. Možemo sada, mislim sada
ovisno na minutaži, ja bih vam sad mogao jako puno govoriti o tome što radimo, što ne radimo. Da, baš zbog minutaže predlažem da napravimo nešto. Da. Znači, u ovoj emisiji imamo na kraju prvog bloka jednu rubriku koja se zove X-Ray, gdje tražimo jednostavne odgovore. Od vas ne tražim da ili ne, ali možda kratke odgovore na pet jednostavnih pitanja, manje više su vezani uz Bandić case, ako mogu tako reći. Je li jamčevina poklon, odnosno usluga, nespojiva s obnašanjem dužnosničke funkcije? Dakle, odmah uvodno, ni o jednom konkretnom predmetu neću govoriti. Dakle, možete preformulirati pitanja. Pa ne mogu s pozicije, dakle, načelno... Načelno, pa nisam spomenuo ništa. Načelno, jamčevina je problem. Treba vidjeti da li se, što se zapravo jamčevinom može pokriti. I da li je opće jamčevina sredstvo kojim se može zamijeniti, recimo, istražni zatvor kad je određen zbog utjecaja na svjedoke. Da li dajući jamčevinu, onda što? Možete utjecati, vratiti se unutra. Mislim, to su nekakva pitanja koja, gledajte, zakon je rekao može se zamijeniti. Stvar je suda, nije isto o kome se radi, o čemu se radi, koja su kaznena djela i sud mora u svakom pojedinačnom slučaju zapravo sam sebe zadovoljiti da nakon što odredi istražni zatvor, da će se mjerama koje odredi, da li je to jamstvo ili neka druga, mjera, da će se njima postići isti rezultat. Znači da se neće utjecati na svjedoka. Dakle, to je pitanje za sud. Općenito pitanje. Kako je moguće ili opravdano da netko bude 30 dana bez pravomoćnog rješenja u pritvoru? Ponovo nešto što se načelno ne bi trebalo događati, ali je pravno moguće. Ja mislim da u pravilu i inače naši sudovi kad sude u drugom stupnju trebaju nekad donositi rješenja, a ne samo ukidati na ponovni postupak. To je jedna stvar koja opterećuje pravosuđe generalno. Mi jesmo promijenili neke zakone u tome od parničnog postupka. Nadalje mijenjat ćemo ih i dalje. Da. Dakle, ako se radi o pravnom pitanju, ne vidim zašto njemu ne odlučuje onda viši sud, dakle drugostupanjski, nego vraća ponovo na odlučivanje. Tko bi trebao nadzirati ponašanje nekoga koje je pod jamčevinom na slobodi? Ponovo, pitanje je isključivo za sud. Ako ste vi sudac i kažete, meni ste odredili istražni zatvor, i kažete, ok, nećeš ići u istražni zatvor, ja ti određujem tu i tu mjeru opreza, jamstvo, nadzor i tako dalje. Vi morate biti sigurni, kao sudac, da ćete isti rezultat imati kao da sam ja u istražnom zatvoru. Dakle, to je pitanje isključivo za sud. Ko i kako? Postoje mehanizmi. Da li su oni dovoljni? Očito sudu jesu. Da. I očito je sud zadovoljan da se sa sadašnjim ustrojem kako je postavljeno može ostvariti rezultat koji su htjeli, jer je, ne zaboravimo, određen istražni zatvor. Jasno. Gospodine Miljeviću, hvala vam i na ovom malom dijelu dodatka. Morali smo malo aktualizirati ove hrvatske teme, ne samo regionalne. Do neke sljedeće prilike, puno vam hvala. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste gledali ovaj pressing. Sutra također pressing na programu i uređuje ga i vodi moj kolega Jugoslav Ćosić.